U dobrom sam raspoloženju, nervoze nema. Prema tome, ja mislim da vam je to vrlo dobra početna indicija kako smo odradili proteklih 28 dana, kako je proteklo proteklih 4 tjedna. Nije da nismo imali problema, imali smo problema, ali mislim da smo sve zamke, sve probleme, sve ono što smo trebali napraviti, napravili. Naše pripreme su se bitno razlikovale od priprema drugih reprezentacija. Samo prvenstvo će pokazati koliko je to bilo ispravno ili ne. Trenirali smo ko životinje i pojavile su se naznake nervoze, bilo je svega, ali kako se bližio kraj tih priprema, kako su se igrači počeli osjećati sve moćnije fizički, tako je i ta nervoza polako nestajala. Pa ako mogu reći da sam s nečim nezadovoljan, onda je to branjenje pika. Nije na nivou onome kako je bilo protekle sezone kada smo igrali turnir u Torinu. Zadovoljan sam što smo možda jedna od rijetkih reprezentacija koja je od zamišljenog rostera prije 4 tjedna došla do toga da svi zdravi igrači odlaze na prvenstvo Europe. U solidnom stanju odlazimo u Kluž i da se vratim na ovo, napadački smo nemjerljivo bolji nego što je Hrvatska bila prošle godine. Međutim, defanzivno nismo na onom nivou kako smo bili prošle godine, međutim, tvrdim da je reprezentacija u boljem stanju nego što je bila protekle godine, mada možda se nećete složiti sa mnom, ovo prvenstvo Europe zbog sistema takmičenja, zbog široke lepeze, ajmo reći ljudi, reprezentacija koja razmišljaju o medaljama, je puno zahtjevnije takmičenje nego što je bila sama olimpijada.